Esselamu alaikum, dragi đaci. Ponovo smo na času bosanskog jezika. Za današnji sat će vam biti potrebna čitanka, sveska za bosanski jezik i pribor za pisanje. Nadam se da volite pitalice i da ćete uživati dok ih budemo rješavali. Hajde da se poigramo. Čim u jesen padne prva kišna kaplja, spremaju se za put, roda i... Meni Ćuran kaže, vodiš život buran, svakog žurka, požali se. Htio bi biti kralj neba, crn, garav i divan, sve dok ne zapjeva. Sa slike nas... Sve mi krave kažu da sam pravi lik, a znam da me lažu, ja sam samo... Mali gusan često oko mene đuska, iščupa mi perje, požali se. Pileće mi društvo najviše prija, dosta mi je divljači, požali se. Još jednom ćemo se podsjetiti basne. Basna je kratka priča sa poukom. Glavni likovi basne su životinje koji imaju ljudske osobine. Svrha basne je opisati ljudske vrline i mane, odnosno slušatelju priče dati pouku. Na jednom od prethodnih časova smo rekli da je najpoznatiji pisac basni bio Ezop. Sada poslušajte njegovu basnu. Lisica i Gavran. Gavran je našao poveći komad sira i stojeći na grani drveta, držao je čvrsto sir u kljunu. Lisica to opazi i pošto se privukla drvetu, poče hvaliti Gavrana. Ti si veoma lijepa ptica, reče ona. Imaš prekrasno perje. Niko na svijetu ne bi bio savršen kao ti, samo kada bi umio pjevati. Gavranu se nije svidjelo da pored tolike svoje ljepote ima i neki nedostatak. Da bi uvjerio lisicu da umije i pjevati, on otvori kljun i zagrakta. Sir mu ispade iz kljuna, lisica zgrabi plijen i pobježe. Moj Gavrane, mislila je ona, ti imaš glas i sjaj, ali nemaš pameti. U ovoj basni postoje riječi za koje možda niste čuli. Poslušajte njihovo značenje. Savršen, onaj koji nema mana, nedostataka. Plijen, ono što je prisvojeno ili oteto. Glavni likovi ove basne su Lisica i Gavran. Mjesto radnje, šuma. I tema basne, Lijina prevara i Gavranova naivnost. U ovoj basni Lisica je ta koja je lukava, mudra, neiskrena, pohlepna, hitra, slatkorječiva i prepredena. Sa druge strane, Gavran je sujetan, lakovjeran, glup, naivan i nepromišljen. Sada ćemo pravilno poređati redoslijed događaja. Redoslijed događaja naziva se fabula. Prva slika, Lisica hvali Gavrana. Druga, Gavran je našao sir i čvrsto ga drži u kljunu. Treća slika, Lisica razmišlja o Gavranovoj gluposti. Četvrta, Gavran hoće da uvjeri Lisicu kako zna da pjeva. Peta slika, Lisica želi da otme Gavranu sir. I šesta, Gavran ispušta sir
i lisica ga grabi. Sada ćemo analizirati basnu. Izdvoji riječi iz teksta u kojima lisica hvali gavrana. Lisica daje sljedeće komplimente gavranu. Da je lijep, da ima prekrasno perje i da bi bio savršen samo kada bi umio pjevati. Šta lisica namjerava postići tim riječima? Lisica tim riječima želi da se približi gavranu da bi joj on dao sir. Kakav je taj njen postupak? Njen postupak nije lijep. Ne treba se služiti lažima da bi se stiglo do cilja. Kako se gavran ponašao? Gavran je u početku bio lukav. Šta je gavran htio dokazati lisici? Gavran je lisici htio dokazati da zna pjevati. Šta je lisica rekla gavranu kada se domogla sira? Lisica je rekla gavranu da ima glas, ali da nema pameti. Šta nam je tada rekla o njemu? Tim riječima je htjela da pokaže kako je gavran naivan, lakovjeran, odnosno da nema pameti. Pouka ove basne bi mogla da glasi: ne dopustite da vas drugi nasamare i prije nego nešto uradiš, dobro razmisli. Sada u svojoj svesci napišite naslov basne i ime pisca. Zatim ćete prepisati ko su likovi, mjesto radnje i temu basne. Za domaći zadatak ćete imati da napišete u svesci novu priču u kojoj je lisica i dalje lukava, a gavran manje uobražen i pametniji. To bi bilo sve za današnji sat. Do sljedećeg susreta pozdravlja vas vaša učiteljica Azra.